Također želim se pridružiti profesoru Dobroviću i izraziti žaljenje što je došlo do ozljeđivanja radnika i svakako nadamo se da će radnik se brzo oporaviti. Ono što je ovdje ključno je da i vi osjećate ovaj smrad na koji je i profesor Dobrović i mi smo upozoravali. Profesor Dobrović je više puta i ovdje na presicama i u skupštini ukazivao na problem i upozoravao što će se događati i nudio rješenja. Rješenja nijedno rješenje nije prihvaćeno, oni su stalno u raspravama govorili da se načelno slažu, ali ništa nisu poduzeli. Ovo je stvar grada Zagreba, vlada u principu može pomagati u izvanrednim situacijama, ali ne vidimo na koji način im u ovom slučaju može pomoći. Naravno, ovdje postoji odgovornost i prethodnih vlasti, međutim, u ovom mandatu nije se učinilo apsolutno ništa i prodavala se magla, međutim, sada je došlo toj priči kraj i vi mediji shvaćate da je vrag odnio šalu i tu se toliko zaglibilo. Evo, situacija je takva da se Jakuševac zatvorio. Što će biti danas? Što će biti sutra? Gdje će se taj otpad odlagati? Nikakvih alternativnih rješenja nema. Hoće li se Zagreb zagušiti u potpunosti u smeću? Dakle, to su pitanja na koje će gradonačelnik morati odgovoriti ili jednostavno podnijeti ostavku. Na kraju krajeva, 3 godine mandata je prošlo, ništa se nije promijenilo, ništa se ne vidi da neki kosturi da bi se nešto moglo promijeniti. Mi kao stranka u skupštini zaista mislimo da ako je ne mogu, ovo je ključna stvar, dakle ovo nije neka ideološka priča, ovo nije nekako ideološko zastranjenje, ovo je ključna priča za građane grada Zagreba. Ako nisu u mogućnosti ponuditi rješenja, a vidimo da nisu, kakav vić? Mislim, vić je, nikad nije ni trebao biti imenovan. To je nekako uhljebno rješenje sa SDP-om, odnosno pojedinim frakcijama iz SDP-a, gdje je nekakav čovjek pao s Marsa, došao iz Osijeka, vodi čistoću u gradu Zagrebu, a pojma nema o tom poslu. Dakle, to sve skupa je tragikomedija. Dakle, gospodin Tomašević, s obzirom da nije u mogućnosti donijeti ključna rješenja, treba podnijeti ostavku. Evo, hvala lijepo.